Hvala predsjedniče Sabora, kolegice i kolege. U ime kluba HSS-a i Demokrata nekoliko riječi o po nama najvažnijim temama u ovom trenutku u kojima bi se trebalo raspravljati u Saboru i donositi odluke. A prije svega je problem vremenskih neprilika, klimatskih promjena o kojima premalo govorimo u Hrvatskom saboru, a i kroz sam zakonski okvir koji postoji u RH nedovoljno činimo da provedbom tih zakona omogućimo da preveniramo štete na imovini, na poljoprivrednim kulturama i svemu onom što je ovih dana stradalo, evo jučer u okolici Samobora, prije nekoliko dana u mojoj Slavoniji. Jednostavno neprihvatljivo je da se poljoprivredne proizvođače samo tjera na osiguranje usjeva kad vidimo da uglavnom osiguravajuće kuće uglavnom po riječima vlasnika obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava ne ispoštivaju ono što je ugovoreno i da na kraju dobiju vrlo malo. Ali ne možete vi poljoprivrednom proizvođaču nadoknaditi onu njegovu želju da proizvede na svojoj njivi. Nikakva naknada financijska ne može nadoknaditi to da je on izgubio urod i da je onda izgubio i tržište jer će kupci otići negdje dalje. I nepojmljivo je da dok imamo Zakon o obrani od tuče on se u Hrvatskoj ne provodi u punom smislu te riječi jer nisu nabavljene rakete, djeluje se samo prizemnim generatorima i to se djeluje sa 1/3 postaja, znači cca 200 je izvan funkcije jer nemaju resursa, ni reagensa, ni raketa. Tko će za to odgovarati? Tko će odgovarati za tih 200 ljudi koji nisu dobili prihode od toga? Da li je u interesu Hrvatskoj da se proizvodi hrana ili ne? I druga tema koja je jednako bitna, ako ne i bitnija, a to je poljoprivreda, proizvodnja hrane. Nalazimo se u punom jeku žetve žitarica, uljene repice, ječma i pšenice. Još uvijek nisu definirane cijene. Poljoprivredni proizvođači su prepušteni tržištu ili ja bih to rekao prepušteni su lobijima, velikim ribama, otkupljivačima koji imaju kapacitete skladišne i koji diktiraju tempo. Spominju se otkupne cijene pšenice od 0,90 do 1,20 kn. A svud okolo u okruženju, pa evo i na frankfurtskoj burzi je više od 1,30 kn. Pomoćnik ministra kaže postoji pravilnik o ugovaranju odnosa u otkupu žitarica i da je usklađen sa Zakonom o nepoštenim trgovačkim praksama. Pa već iz ovoga je vidljivo da se radi jedna nepoštena praksa, nepoštena trgovačka praksa, da se naše poljoprivredne proizvođače tjera da im predaju urod, a da ih onda se poslije ucjenjuje sa cijenama od najviše 1,00 kn, 1,10 kn, ne vjerujem da će biti ni 1,20 kn. A troškovi proizvodnje su 1,30 kn, pričajte sa obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima pa vidite kako su rasle cijene repromaterijala i da se ne može proizvesti ispod 1,30 kn pšenice. Zašto onda dozvoljavamo da se na tržištu pojavljuju otkupne cijene od 0,90 do 1,20 kn, zar to nije nepoštena trgovačka praksa? I pozivam ministra da pozove obiteljska poljoprivredna gospodarstva, Žito zajednicu, Hrvatsku poljoprivrednu komoru, vlasnike silosa i da pokuša intervenirati da se opet ne opljačkaju poljoprivredni proizvođači sa tako niskim cijenama pšenice. Ako to ne učini onda će većina njih odustati od proizvodnje krušarice, a očito je onda u interesu Vladi i ministru Tolušiću da se i dalje uvozi pšenica. Sramotno je da smo prošle godine 53.000 tona uvezli iz BiH koja je velika žitnica ili da se uvozi preko 60.000 tona u Hrvatsku smrznutog tijesta, gotovih, polugotovih pekarskih proizvoda. Čiji je to interes? Pa samo uvozničkih lobija. Da li je ministru interes da naši poljoprivredni proizvođači ostanu obrađivati njive, da se proizvodi hrana u Hrvatskoj ili prihod od uvoznika? Očito da su uvoznici miliji jer tu je brža lova i veća lova. Pitam odmah paralelno s tim i što je sa državnim poljoprivrednim zemljištem? Većina programa raspolaganja su još uvijek u ministarstvu, ne funkcionira. Podnijeli smo zahtjev za interpelacijom Vladi, još je nisu stavili na sjednicu Vlade. Kad će doći u sabornicu da čujemo kome će se prodavati hrvatska poljoprivredna zemlja? I ono što je još tragično, da nikako ne smanjujemo namete tim poljoprivrednim proizvođačima, da za svaki novi traktor koji kupe mora, obzirom da ima radioprijemnik, platiti i HRT-u pristojbu, 80 kn po svakom radnom stroju. Pa ne možeš to našim proizvođačima na taj način nametati jer nemaju toliko prihoda.
Lako je direktoru Hrvatske televizije dobiti 42.000 kuna plaću ako će svaki poljoprivrednik po radnom stroju plaćati 80 kuna, to je previše.